političko djelovanje da ga određuju dvije bitne stvari, a to je upravo na tragu ovoga o čemu je govorio gospodin Pavliček, dakle s jedne strane pokušaj objedinjavanja svih domoljubnih opcija u jednu priču i s druge strane veći utjecaj hrvatskog naroda i hrvatskih građana u svim sferama života, posebice u političkom djelovanju. Mislim da je ovo nužan potez koji je uslijedio nakon događaja koje ste svi imali prigodu naravno pratiti i komentirati na svoj način u proteklih nekoliko mjeseci. Ono što bih možda samo želio reći, pa možda mogu više odgovoriti kroz vaša pitanja, je da očekujem da ćemo u Klubu Hrvatskih suverenista nastaviti djelovati upravo po onim političkim pitanjima koja su u našem fokusu. I isto tako, ne smije biti politička stranka cilj. Politička stranka je sredstvo. A recimo to ovako, ako se voziš autom pa dalje ne možeš, onda sjedneš na brod ili u zrakoplov i nastaviš dalje prema cilju koji je puno važniji od same političke stranke. Dakle, mi ćemo apsolutno podržati ovu inicijativu da se objedine političke stranke i da na neki način zajednički djeluju na desno-političkom spektru. Ja sam se do sada bavila temama vezanim za gospodarstvo, životni standard naših građana, financije. Nastavit ću i dalje raditi na tome. Na svemu ono što je bitno za hrvatski narod, za cijelu Hrvatsku i ponajprije naravno za moju Slavoniju i Baranju, odakle ja dolazim, i to mi je uvijek u fokusu moga djelovanja i tako će i ostati.